igračima uraditi s nekoliko uvodnih riječi. Evo, prvo dobro večer svima. Ovo je poseban moment za mene. Emocije su stvarno na nekom velikom, visokom nivou. Jer čitao sam isto o novinama prije neki dan, neke moje stare izjave prije, kako sam se stvarno nada i da će jednog dana postati trener Hajduka, sad došao taj moment. Ja sad danas ulazići u klub, jednostavno se sitiš svega toga kad si sa 90 godina ulazio ovdje, počeo trenira, sanja nekim lijepim stvarima, jednog dana će igrat. I meni se Bog me pogleda da sam mogao igrat, jer sad sam dobio drugu šansu postati trener. Tako, ti ja bih biti prvenstveno zahvalio predsjedniku i njih sportskom direktoru koji su mi pokazali toliko vjere, toliko samopouzdanja, toliko svega da jednostavno se u meni dogodio taj osjećaj da je sad taj moment. Šta je klub napravio za 2 godine je lijepo za vidjeti. Mi svi koji smo jako vezani ovdje, sve pratimo, znamo i evo, da vam kažem da je, ja inače mislim da i vjerujem, nogomet nije moj posao, biti trener nije posao, biti trener je, to je moj život, to je moja ljubav, to je emocija, to je strast, to je, i evo, jako sam sretan što sam ovdje, biti jako sam sretan što sutra krećemo s trenizima, zato što je, imamo neku sliku šta bi tili od naše ekipe dobiti, kakav bi ono ne tili igrat. I jako me to sve veseli. Bilo je normalno puno prijatelji, familija, poznanici, stil učaš ovdje. Imaš svoj posao, imaš svoje ime, imaš nešto svoje, ali napojem. Meni se to dobilo. Ja sam jako sretan što sam ovdje i od sutra krećemo, pa što nam ovdje. Hvala gospodinu Leki.